svi polaze od pretpostavke da ako je privatno vlasništvo, da je ono nedodirljivo i da svatko može raditi u svom privatnom vlasništvu, bilo da je riječ o zgradi, bilo na terenu, zemljištu, što hoće. Međutim, to nije tako. To reguliraju urbanistički planovi. Jednako tako suočio sam se sa sličnim problemom i upitima u proceduri donošenja prostornih planova, kada sam vodio izradu prostornih planova, kada su ljudi rekli, pa ne može nitko meni određivati mogu li ja graditi na svojoj zemlji ili ne mogu. Što nije točno, to svi jako dobro znate. Zato se rade urbanistički planovi. Između ostaloga, urbanistički planovi reguliraju i usmjeravaju i namjenu. Dakle, činjenica je u ovom konkretnom slučaju da Dubrovnik ima stari, vidjeli ste na onom popisu, PUP, provedbeni urbanistički plan iz 1980. neke godine. Dakle, 30 godina je prošlo kad je napravljen urbanistički plan, a zadatak je urbanističkog plana, posebice ove provedbene razine, da između ostaloga rješava i pitanje namjene. I naravno da postoje mehanizmi reguliranja koje namjene mogu doći, posebice u središtima gradova, posebice na važnim prostorima grada, posebice još u onim u zaštićenom nasljeđu. Dakle, kao što je slučaj ovdje, povijesna jezgra Dubrovnika ili povijesna jezgra Zagreba, Splita, bilo gdje drugdje. Druga je stvar, želi li to grad i gradska uprava, dakle oni koji donose te planove i koji ih mogu staviti van snage, žele li to provesti. Dakle, je li moguće postaviti neki konsenzus, ali i neku logiku u promišljanju prostora, očuvanju grada, života grada i održivosti o kojoj govorim. Dakle, odgovor na vaše pitanje, da, postoje mehanizmi, kao što postoje brojni propisi i zakoni, samo se, to svi znademo, ne provodi ili se provodi na neke druge načine. UNESCO odavno zna, odnosno je postavio kriterije zaštite nasljeđa, imamo niz gradova poput Dubrovnika koji su u Europi i u svijetu zaštićeni. Dakle, pa spominjali smo, ne znam, pa svi, od Merida u Španjolskoj, Briž, pa ne znam, Edinburg, Firenca, Venecija, dakle sve poznata imena, kulturni gradovi sa dugom tradicijom i dakle gradovi koji su stavljeni na UNESCO-vu listu. I UNESCO je između ostaloga postavio i neke kriterije kako je, nije dovoljno, znate, mi smo opterećeni time zaštićeno i zaštite i tu smo stali. Zaštićeno znači da nešto smo prepoznali kao vrijedno i sad tu vrijednost treba očuvati, unaprijediti. I UNESCO zato postavlja i traži plan upravljanja. Pa i poticaj koji je došao za taj plan upravljanja je upravo došao od UNESCO. S jedne strane je to obveza, a s druge strane, nakon evidencije i prolaza prostorom, su uočili niz problema s kojim se grad suočava. I to su onda razlozi zbog kojih treba raditi plan upravljanja. Dakle, plan upravljanja ima nekoliko segmenata. Prvo je konstatacija vrijednosti. Zaštićeno, znamo šta je vrijedno, ali nije dovoljno samo deklarativno, nego znati šta su to vrijednosti Dubrovnika, jel, te povijesne zaštićene jezgre, i pri tome to gledati kao nasljeđe koje želimo očuvati, unaprijediti, ali i nasljeđe ne kao mrtvi kapital, nego kao resurs. I sad je to zapravo glavni cilj, kako pomiriti ta dva pristupa.